Bok, ja sam Dunja i pripremat ću jedan vrlo zanimljiv žele od jagode za koje su mi potrebne naravno svježe jagode, sad je sezona, super je da se iskoristi. Koristit ću i sok od jabuke, pokušajte nabaviti što prirodniji sok, znači da nema previše u njemu šećera. Za zgušnjavanje ovog želeja koristit ću prah od agar-agar alge, ne znam ako ste čuli za agar-agar, ali recimo ako želite izbjeći želatinu koja je životinskog porijekla, onda agar je jako, jako dobar zato što koristi se u zgušnjavanju, znači, svih mogućih tekućina, može biti mlijeko, može biti voda. U ovom slučaju ja ću to koristiti za sok. Prah koristim zato što je on brže gotov, znači ne moram previše dugo kuhati taj sok. Možete koristiti pahuljice, dostupne su na tržištu također. Znači, staviti ću sok u jedan mali lončić i dodat ću prah koji se mora lijepo rastopiti, znači jako je važno da se agar stavlja u hladnu tekućinu, ne u toplu. Treba dobro promiješati, znači da se skroz utopi prah. I na vatru, 5 minuta najviše. Znači pričekajte da provrije, malo smanjite i nekih 5 minuta. U međuvremenu dok se to kuha, pripremit ću jagode, znači očistila sam ove zelene vrhove i narezat ću jagode na ovako ne pre male komadiće, znači negdje svaku jagodu na negdje 4-5 komada. Agar je provario, malo je prokuhao u tom soku. Jagode sam tu pripremila, znači narezala sam ih na sitnije komade. Malo ću posoliti, tek toliko. Inače kad se sol stavlja na voće, onda je ono još malo slađe. I dodat ću 2 žlice sirupa agave. Možete koristiti bilo koji sirup, na primjer rižin sirup ili sirup od javora. Ako želite, možete i smeđi šećer. I sada ću to preliti sa ovim rastopljenim agarom. Ovako da se sve ravnomjerno prekrije. Nije važno ako koja jagodica viri van, uopće nije problem. I ovo sad izgleda tekuće, ali naravno tokom hlađenja agar će stisnuti tekućinu i to će ispasti baš kao pravi žele. Ono što ja volim napraviti je, znači, kad se to ohladi, možete rezati, ali još veća fora je dobro izmiksati i dobit ćete onu žarko crvenu kremu koju ja volim ukrasiti onda sa malo bosiljaka, inače jagode i bosiljak jako lijepo pašu, i naravno sa malo jagode. Znači nekih 2 sata barem, mora se prvo hladiti na sobnoj temperaturi, onda barem 2 sata u hladnjaku, a dobro bi bilo da napravite dan prije tako da vam se skroz lijepo stigne ohladiti. I to je to.